1975. Šesta. Sedma. Osma. Deveta. Thank you.
Sveči Marija. Velikana. Hrvatska velikana. Učitelj ljudi naš. Čovjek koji za vrijeme svog života nije doživio evangelizaciju, pravu evangelizaciju svoje granice. Čovjek koji je bio poznat sa širom svijetu. Čovjek koji nije doživio ni jedna institucija, ni u Jugoslaviji, svakog časa i hvala.